Ekipa Dalmata Salona. Njemu će pokal uručiti Jerko Ivanković. Najbolji golman turnira Božo Medić. Ekipa Volarević, Promet Dalmata Salon. Najbolji strijelac turnira sa 6 pogodaka je Toni Tipurić. Ekipa Speedy Gonzales Mostar. Najbolji igrač turnira je Kristijan Pantić. Ekipa Dalmata Salon. Pokal uručuje Jerko Ivanković. Dakle, najbolji igrač turnira Kristijan Pantić, ekipa Volarević, Promet Dalmata Salon. A sada molim Ivana Hrkača da se pripremi za dodjelu nagrada za četvrto, treće, drugo i prvo mjesto. Četvrto mjesto ovogodišnjeg izdanja Trnve vina osvojila ekipa novčani iznos, dakle imamo 500 maraka za četvrto mjesto, ekipa Speedy Gonzales Mostar. Četvrto mjesto osvojila je ekipa Speedy Gonzales Mostar. Imamo li tu predstavnika? Nema, njima će uručeno biti kasnije. Treće mjesto ovogodišnjeg izdanja Trnve vina osvojila ekipa Bubi Žiranti. Pokal i novčanu nagradu od 1000 maraka uručit će Ivan Hrkač. Drugo mjesto ovogodišnjeg izdanja Trnve vina osvojila ekipa Vaske Benz Ljuti Dolac. Pokal i novčanu nagradu u iznosu od 2500 maraka uručuje Ivan Hrkač. Drugo mjesto Vaske Benz Ljuti Dolac. I prvo mjesto ovogodišnjeg izdanja Trnve vina osvojila ekipa Volarević, Promet Dalmata Salon. Pokal i novčanu nagradu od 6000 maraka uručuje Ivan Hrkač. Čestitke pobjednicima, čestitke finalistima, čestitke zasluženim pojedincima i naravno čestitke svim sudionicima ovogodišnjeg izdanja Trnve vina. Vidimo se iduće godine 2022.